Postoje dvije vrste ljudi. Jedni nikako ne mogu izvesti ono što su u stanju zamisliti. Drugi su u stanju izvesti ono što ne možete ni zamisliti. Ja sam Minhausen, baron Karl Hieronymus Frei von Minhausen. Pripadam jednoj od najstarijih europskih obitelji. Moji su preci sudjelovali u svim najvažnijim europskim bitkama. Upravo ste me zatekli na mom putovanju za Sankt Peterburg, gdje ću se pridružiti velikom rusko-turskom ratu koji može početi svakog trenutka. I u tom smislu međunarodna zajednica na mene polaže velika očekivanja. Služba je od mene zatražila ni više ni manje nego da odem sultanu ravno u Carigrad. Možete si misliti koliko je to opasan zadatak s obzirom na ugled koji sam u međuvremenu stekao od Turaka. Sam sadržaj mog tajnog zadatka i dalje je tajna i pripada među one velike 3 svjetske tajne koje zauvijek moraju ostati tajne.